Opasnija stvar koju do sada na putu radimo, sa našim lokalnim vodičem ulazimo u favelu Santa Marta. Svi su nam preporučili da je najbolje da ne idemo, ali ne moramo doći u Brazil i ne vidjeti kako ljudi iz favela žive, pa eto, ništa, idemo, objavit ću snimku ako preživimo. Nice view from here. I šta kažeš, Andra? Ja ne znam kako oni ljudi svaki dan hodaju gore dolje. Znači, pored nas, ne smijemo sad snimiti, ali odmah desno pored nas stoji ženska sa pištoljem i talkie-walkijem koja ima pogled na cijelu favelu i u slučaju bilo čega može alarmirati ostale iz. I to je riječ koja se razumije, ti tako sam upravo rekla Vrlo zanimljivo, ovdje sam 10 dana i drugi su to. Ovo je mjesto iz Michael Jacksonovog spota. Evo da vidite pogled. Bom dia. Bom dia. Pazi, da ne staneš.
Ne znam tko se može u ovom snaći. Ali ovo su baš labirinti. Da, ne bi nikad znala ni zašto. Da me neko gore stavi na vrh. To se samo gubi. Sve isto izgleda, sve ulice. Ne kužim gdje ono sad vodi. Što ne idemo mi opet tamo? Okay, let's go. CV. CV. Two. CV. The gang. Evo naš vodič nas je pozvao i kod sebe doma. More up, a? Koje male stepenice. Isuse, koliko soba frajer ima. Boga mi ima jako modernu kuću. I njegova terasa. Oh, nice view. Dobar pogled ima, a? Baš ima prekrasan pogled na cijelu favelu.